Ovo je jedna od najljepših porodičnih hronika koju sam ikada pročitao, a vjerujem koju ćete i vi pročitati. Grad u zrcalu, Mirka Kovača. Prelijepa knjiga koja se čita sa uživanjem. Svaka stranica ove knjige je čista umjetnost. I sam autor na početku kaže, odnosno u naslovu, da je to obiteljski nokturno. Dakle, nešto što je lijepo, melodično, sa lijepom atmosferom. I zaista to ova knjiga jeste. U njoj preovladava lijepa atmosfera. Iako ima tu nekih opisa, naravno, koji su malo teški, malo i, da tako kažem, škakljivi, ali generalno jedna lijepa atmosfera preovladava u ovoj knjizi. Dakle, Mirko Kovač, ovo je pisac koji je jedan pravi, u punom smislu riječi gospodin, kozmopolita. I on se s pravom može smatrati piscem i bosanskim, i srbijanskim, i crnogorskim, i hrvatskim, piscem cijelog Balkana. Jer on to i jeste bio i on je tako živio i to je u suštini tako. Grad u zrcalu. U ovoj knjizi, u ovoj porodičnoj hronici ili evo obiteljskom nokturnu, kako sam autor kaže, on govori o svome djetinjstvu, odrastanju i ranoj mladosti. Rođen je nekad pred Drugi svjetski rat, 1938. godine i piše o svome životu u trouglu Trebinje, Dubrovnik, Nikšić. Trebinje u kojem je odrastao, Dubrovnik u koji je često išao i Nikšić u koji se poslije njegova cijela porodica seli. Piše i naravno o tragičnim posljedicama Drugog svjetskog rata, svim tim tegobama sa kojima se njegova porodica susretala, ali i cijelo društvo. Ne piše istina puno o tome, to se onako promiče kroz njegovo pisanje, ali ono šta je suština jeste njegovo predivno djetinjstvo, njegovi odnosi sa njegovim ocem, majkom, bakom i djedom sa obje strane. Autor piše vrlo otvoreno, vrlo jasno, vrlo precizno, bez ikakve zadrške. Piše i vrlo realno. Svidjeli su mi se neki njegova razmišljanja, odnosno mnoga razmišljanja. I onda sam se zamislio i kazao, pa zaista ovo vrlo vjerovatno jeste ovako, jer je vrlo realan. Gdje ima u njega romantizma u ovoj knjizi? Pa kaže ovako: ja sam i život uvijek shvaćao kao nizbrdicu. Samo budale misle da se uspinju. Ako ništa ne mogu učiniti, pusti, razriješit će neko drugi. Nije sramota biti malodušan. Uostalom, u takvim sam intervalima nalazio zgodna zanimanja. Ako ništa drugo, pisao sam iz malodušnosti. Onda ovdje također jedan vrlo zanimljiv citat kada kaže zašto pišemo, zbog čega piše. Ali evo sad ne znam, negdje sam taj citat u međuvremenu zametnuo, pa ću ga ako uspijem naći poslije. Ali evo da, uvijek će biti uzaludnih naših poduhvata. Kad bi sve išlo kako treba, o čemu bismo pisali? Da nije promašaja, šta bismo bili? Sretnici. Iskreno ću vam reći, ja jesam sretnik. Ali sretnik čiji je život samo niz nedaća. Savršena uzaludnost o kojoj veselo pjevušim. I ovo je jedna od tako motivirajućih rečenica svima nama. I rečenica koja je zapravo, koja može biti velika motivacija svakoj osobi, bez obzira čime se bavili. Šta je dakle život? Skup naših uzaludnih poduhvata, promašaja. Dakle, idemo, promašimo, idemo ponovo. Pa ponovo promašimo, idemo ponovo i tako dalje, iznova i iznova. Stalni pokušaj. Divni su njegovi opisi Trebinja, Dubrovnika, njegovog doživljaja Dubrovnika. Divni su opisi muslimana. Ima vrlo lijepi opisi tih muslimanskih mahala, muslimanskog groblja. Jer Trebinje je tada bilo multikulturalna čaršija u pravom smislu te riječi, gdje su ljudi živjeli zajedno i on već tada upoznaje muslimane, živi sa njima, druži se sa njima i kaže, evo ovako između ostalog. S druge strane rijeke na jednoj padini bilo je staro muslimansko groblje, odmah pokraj urednih bijelih kuća i druma koji vodi do džamije. Volio sam to groblje u djetinjstvu.
Ondje sam pokatkad sjedio i čitao. Nitko mi nije branio da se zadržavam na groblju i promatram stare i nove nišane i razne ornamente na njima. Ondje su bile 2 turbeta u onom dijelu groblja koji se naziva Šehitlukom. A da nikad nisam otkrio značenje i smisao toga naziva, premda sam nešto čitao o šehitskim grobovima, ali sada mi je to poprilično maglovito, udaljio sam se od svojega kraja i njegove historije, a ovo je moja posljednja knjiga koja se bavi zavičajnim temama i tako dalje, i tako dalje. Divan je opis tašće Selima koji kleše nišane prijatelja njegovog oca. Divni su opisi njegovog oca, divni opisi evo jedne epizode života kada se njegov otac braća poslije Drugog svjetskog rata, kada nailazi na konja kojeg dovodi, pa kaže: zasigurno je to bio nekoć lijep Dorat koji je sada izgledao jadno. Kada se otac glasnuo, Dorat je stao. Mahnuo je glavom i u znak pozdrava kratko frknuo. Otac mu je prišao. Umio je s konjima još od ranog djetinjstva, a u 10. godini dobro je i smiono jahao. Milovao mu je sapi i gladio ga po grivi. Konj je bio pitom i dobar, mokri trag stjevao se iz njegovih očiju. To je mamilo muhe, pa bi ih svaki čas naglim pokretom glave energično otresao. Otac se obraćao konju kao prijatelju. Uputio mu je i neke dirljive riječi i iskazao žaljenje što je u takvu stanju. Nisam ni ja ništa bolje, prijatelju, rekao je. Mirko Kovač na najbolji način zapravo ova knjiga oslikava njegov stav i razmišljanje da je naš život, kao što on sam kaže, ono čega se sjećamo, a ne ono što smo proživjeli. Tu su zaista divni opisi, detaljni opisi, recimo kada on ispraća oca na stanicu, na željezničku opisi, ti kada ide oca i prati ga, kada očev odlazak u Dubrovnik i njegov odlazak, dakle, na željezničku stanicu, kako gleda oca, kako ispraća taj voz, kako gleda voz dok on ne zamakne iza okuke pa se više ne vidi. Pa onda očeve mudrosti koji kaže: otac je govorio da je teže iskazati dobrotu nego zloću. Dobrota je naporna, zlo je pak lahko, u njemu se uživa. A svako je od nas sklon užicima, pogotovo naši ljudi zatočeni u svoje male i ograničene svjetove. Iz tog podzemnog života veliki užitak izaći na vidjelo dana. Očevi sugovornici bili su intelektualci, čuo sam kako razgovaraju o dobru i zlu i tako dalje i tako dalje. Otac je držao malu trgovinu, uz tu trgovinu poslije je bila i kafana i on opisuje apsolutno sve to, odrastanje u takvim okolnostima, djetinjstvo, druženje, vrlo detaljno, vrlo precizno i, kao što rekoh, vrlo toplo. Divni su opisi i njegove tetke vesele, očeve sestre, koja je rođena, kako to autor sam kaže, vrlo ružna. Bila je vrlo ružna i svi su je izbjegavali, svi su okretali glavu od nje. Ona je cijeli život nosila veo preko lica upravo da druge ne bi dovodila u nelagodnu situaciju. Međutim, Mirko opisuje kako je on gledao u njeno lice. On je volio da je gleda, volio je da bude u njenom društvu i ona je voljela njega. I bila je to ona čista djetinja ljubav, bez ikakvog interesa. Vodio je on tu svoju tetku i ona je voljela njega i rado ga je primala u svoje društvo. Zatim, da sa vama podijelim i taj citat. Kad god je otac putovao u Dubrovnik, pratio bih ga na željezničku stanicu. Ostajao na peronu sve dok vlak ne krene. A pokad bih se i vozio s njim neka 2 kilometra do prvog uspona na Ječmeni dol, ondje bih iskočio vrlo spretno i vješto. Čak se i otac divio s kakvom sam to lakoćom izvodio. Često sam se vraćao potišten zbog očeva odlaska, ali raspoložen što sam bio uz njega i što sam ga mogao gledati naslonjena na prozor vlaka. Dugo bi mi mahao, a ja sam tada mislio na njegov povratak i vraćao se brzim hodom ili skakućući s praga na prag između tračnica. I naravno, Mirko odrasta, odlazi iz Nikšića, ide u svijet, ide u život i knjiga završava njegovim ponovnim susretom sa ocem i njihovim rastankom koji je na neki način i posljednje njihovo viđenje. Ovo je stara knjiga, nije ovo nova knjiga, ona je izašla već davne, čini mi se, od 2009. godine, tako da ima joj pofino. I ovo je, nažalost, jedina knjiga od Mirka Kovača koju sam pročitao. Nešto mi se nije dalo da pročitam druge, ali zaista jedva čekam da čitam druge, jer napravio sam spisak ovdje svakako u biografiji, spisak njegovih romana i vrlo rado ću nastaviti da čitam djela ovoga pisca, sjajnog pisca,
I evo, volio bih čuti vaše komentare, vaše impresije ukoliko ste čitali ovu knjigu ili ukoliko ste čitali neke druge knjige Mirka Kovača, volio bih čuti impresije o njima i naravno neke vaše preporuke. Dakle, evo, ukoliko niste čitali, ovo sedmična preporuka Grad u zrcalu, Mirko Kovač. Hvala vam, dragi prijatelji, što ste odvojili svoje vrijeme i za ovaj video i hvala vam što pratite ovaj kanal, što pratite moj rad i što mi dajete podršku na razne načine. Hvala vam puno.